Umjesto na jutarnjoj kavi, Ljubljančani se jutro susreću na biračkim mjestima. Treći izbori ove godine. Nakon evropskih i parlamentarnih, sada su na redu lokalni. Biraju se gradonačelnici i načelnici u 212 jedinica lokalne samouprave. Da ne bi bilo slabše. Samo da ne bude gore. Nemamo velikih želja. Nemamo velikih želja. Pa da ostane... Htjela bih da ostane kako je. Neću posebno ga, ja mislim da se... Ništa posebno ne očekujem, neće se ništa promijeniti. Potrebne su promjene, ali očito ljudi toga još nisu svjesni. Nisu dojeli tega, ne. 11 kandidata i aktualni gradonačelnik bore se za mjesto prvog čovjeka metropole. Pozicija jednog od najmoćnijih ljudi u državi i proračun od 353 milijuna eura. Zadnjih časa, uzimamo zadnjem letu... U posljednje vrijeme puno se stvari promijenilo na bolje. Mnogi projekti su ostvareni. Ljubljana je stvarno puno dobila sa sadašnjim gradonačelnikom. Ja bih željela da ide na bolje, da dođu novi ljudi kojima se može vjerovati. Vidjet ćemo. Aktualni gradonačelnik Zoran Janković, čija je stranka Pozitivna Slovenija na nedavnim parlamentarnim izborima nestala s političke scene jer nije prešla ni izborni prag, vodi prema istraživanjima. Iako protiv njega traje istraga zbog korupcije. Mislim da je to fenomen koji je neobjašnjiv. Imamo dva ili tri gradonačelnika koji su na vlasti, rade za sebe, ali rade i za opće dobro. I ljudi su prihvatili tu paradigmu da je to manje zlo od onoga da rade samo za sebe, a ne i za druge. Ljudi biraju manje zlo, što je stvarno bolesna paradigma. Na ovim izborima natječe se ukupno 703 kandidata za gradonačelnike i načelnike. Njih 23.328 je na listama za gradska i općinska vijeća. Izbori će koštati oko 5 milijuna eura. Gledajući prethodne izbore, možemo očekivati da će u 1/3 gradova i opština biti potreban drugi krug, ali te prognoze su uvijek nezahvalne. Drugi krug izbora održat će se za 2 tjedna. Martina Kiseljak, Al Jazeera, Ljubljana.